Hvala lijepa. Evo, dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam. Prije 4 mjeseca afrička svinjska kuga pojavila se u Republici Hrvatskoj. Problem sa kojim se Ministarstvo poljoprivrede, odnosno veterinarska struka, stručno, profesionalno, pedantno, na vrijeme, organizacijski dobro bavi. Problem sa kojim su se susreli naši ljudi u Slavoniji. Mi kao slavonski zastupnici, odnosno zastupnici iz ove dvije izborne jedinice, želimo poslati prije svega snažnu poruku našim Slavoncima, našim ljudima, da vjeruju u ono što radi Ministarstvo poljoprivrede, da vjeruju u ono što radi struka. Naime, činjenice i sada govore da do sada je isplaćeno preko 6 milijuna eura potpora za one koji su imali štetu, to je negdje 1100 predmeta, da će svi biti obeštećeni, da će dobiti potporu i oni koji nemaju registrirana obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Dakle, Ministarstvo poljoprivrede se stvarno, po našem mišljenju, dobro nosi s ovim problemom. Želimo poslati snažnu poruku našim ljudima da vjeruju u to i snažnu poruku i potporu ministrici u onome što radi da nastavi tako, jer samo struka može riješiti i rješavati ovaj ozbiljan problem. Želim se također osvrnuti malo i na ovu situaciju organiziranja prosvjeda u Slavoniji. Naime, danas kada afrička svinjska kuga doslovno jenjava i završava našu sreću u Vukovarsko-srijemskoj županiji, mi imamo nedavno organizirani jedan prosvjed, pa u najavi neke nove prosvjede. Treba reći zbog javnosti nekoliko važnih činjenica. Tko su ljudi koji organiziraju to? Organizator, službeni organizator ovoga je gospođa Kristina Bakula. S njenog maila je upućen dopis Ministarstvu poljoprivrede za organiziranje sastanka, dakle u ime stožera. U cijeloj organizaciji organiziranja ovih stožera stoji Domovinski pokret. Predsjednik županijske organizacije Domovinskog pokreta Josip Dabro je jedan od organizatora. Stoji lokalna organizacija Suverenista. Dakle, u trenutku kada jenjava svinjska kuga, u trenutku kada ovaj problem je gotovo, možemo reći, riješen, u trenutku kad su izvršene sve isplate, radi se organizacija ovih prosvjeda. Dakle, jasno je da se želi politizirati i na nevolji naših Slavonaca pokušati ušićariti i zaraditi neki poen. Sigurno u tome neće uspjeti, mi vjerujemo u razum ljudi, jer upravo na ovim prosvjedima nisu sudjelovali oni pravi poljoprivrednici, oni ljudi koji su imali štetu, već ovi, dakle, pripadnici političkih stranaka i organizacija, i ja vjerujem da u tome uspjeti neće, i šaljemo snažnu poruku našim ljudima da se umire i da vjeruju u ono što hrvatska vlada radi. I na kraju jedno vrlo važno pitanje za Slavonce, posebno u mojoj županiji, to je pitanje svinjokolja. Naime, svinjokolje su način života, tradicija, gospodarski učinak, sve ono što Slavoncima i nama znači. Vjerujemo da od 26. ovog mjeseca da će ministarstvo dobiti pozitivno mišljenje da se mogu organizirati svinjokolje, i to je ono što također Ministarstvo poljoprivrede i mi sa ministarstvom kao slavonski zastupnici radimo na tome, i važna poruka da će se svinjokolje od 26. ako ostane situacija ovakva kakva jeste moći organizirati. Evo, zahvaljujem. Hvala lijepo, dobar dan svima. Možda prije nego što bilo što kažemo o afričkoj svinjskoj kugi, podsjetio bi na jednu izjavu prvog čovjeka Hrvatske države, predsjednika Republike Zorana Milanovića, koji je 6. rujna 2012. godine izjavio ni manje ni više: "Ako te zaboravim, Slavonijo, neka mi se osuši desna ruka." Danas su puna usta Slavonije, života u Slavoniji, upravo takvih ljudi koji za Slavoniju nisu učinili ništa. Afrička svinjska kuga je ozbiljna zarazna bolest i ugroza koja se ne liječi vikom, galamom, nepoštivanjem mjera koju provodi struka u suradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i Vladom Republike Hrvatske, već poštivanjem biosigurnosnih mjera. Teza da Hrvatska provodi mjere kao nigdje u Europi, gdje također postoji afrička svinjska kuga, jednostavno ne stoji. Primjerice, Litva je zabranila držanje svinja na gospodarstvima 12 mjeseci. U Latviji s gospodarstava uklonjeno oko 53 tisuće svinja. U Bugarskoj u prvom izbijanju usmrćeno je 137 tisuća svinja na 6800 farmi.
i još 65.000 u 2020. godini u Kalabri, u Italiji, gdje je bilo žarište afričke svinjske kuge i ispražnjenja su sva mala gospodarstva. Ono što je bitno, a što je evo uvaženi zastupnik gospodin Šarić govorio, Vlada Republike Hrvatske, resorno ministarstvo itekako vodi brigu o svima onima. U prilog tome govori da je osigurano preko 32 miliona eura za obeštećenje svih onih koji su imali problema, pa čak i onih koji nisu imali registrirana domaćinstva za držanje svinja. U HDZ-ovom mandatu isplaćeno je preko 600 miliona eura potpora gospodarstvenicima u Slavoniji. I za kraj, ono što mislim da je bitno i za naglasiti, da itekako ova vlada vodi brigu o Slavoniji, Baranji i Srijemu, je ono što će se dogoditi sutra. Naime, dugogodišnji župan, načelnik općine Anturovac, će postati i bit će imenovan potpredsjednikom Vlade Republike Hrvatske. Hvala lijepo. Hvala, Stipane. Hvala, pozdrav svima. Pa evo, ja bih, s obzirom da dolazim sa područja Osječko-baranjske županije, želio bih nekoliko riječi reći o stanju afričke svinjske kuge upravo na tome području, s obzirom da je Osječko-baranjska županija najveći proizvođač, odnosno preko 1/3 ukupne proizvodnje svinjskog mesa proizvodi se na području Osječko-baranjske županije. Vrlo bitno nam je bilo to da na vrijeme poduzmemo mjere i spriječimo širenje te afričke svinjske kuge. Naime, odmah poučeni iskustvima sa područja Vukovarsko-srijemske županije, na inicijativu upravo gospodina Anušića, župana Osječko-baranjske županije, organizirali smo dodatni jedan sastanak sa ministricom i državnim tajnikom u županiji i poduzeli dodatne mjere, odnosno prije svega pojačali edukaciju i širenje svijesti o tome koliko je ta afrička svinjska kuga pogubna, koliko je ona važna za naše područje. I zaista je to, evo, možemo sada sa određenim odmakom reći da smo uspjeli u tome i na neki način stavili to pod kontrolu. To pokazuju pokazatelji. Ono što želim posebno ovom prilikom istaknuti i na neki način zahvaliti se i našim lovcima, ljudima koji su članovi Hrvatskog lovačkog saveza i koji su unatoč očekivanjima prvobitnim da će se afrička svinjska kuga upravo najviše širiti kod divljih svinja, upravo dosljednom primjenom svih mjera koje je ministarstvo propisalo još 2019. godine spriječili, tako da imamo danas, do danas evidentirano svega 9 slučajeva afričke svinjske kuge na divljim svinjama. To ističem i na neki način zahvaljujem svim našim lovcima koji dosljedno provode te mjere. Tako da, evo, vjerujem da ćemo uspjeti u narednom ovom periodu do 25. odnosno do kraja ovog mjeseca na neki način staviti to sve pod kontrolu i da će ove svinjokolje koje su naša tradicija, koje su naši običaji, na neki način moći se provoditi i na području Slavonije na zadovoljstvo naših poljoprivrednika. Hvala. Hvala lijepa. Pitanje? Što očekujete danas od sastanka poljoprivrednika u Rekovcima? Rekli su da odlučuju hoće li ići u masovne prosvjede, pa evo očekujete da možda dobiti masovne prosvjede. I gospodin Šarić, čini se da bi rekli ako situacija ostane ovakva do 26. da će se svinjokolja može primiriti. To ono u tradicionalnom smislu kao do sada ili može samo prijaviti? Dakle, prvo ovo oko svinjokolja. Vjerujemo od 26. da će se pod određenim uvjetima, dakle, značimo koji su to uvjeti, ali najvažnije da se svinjokolje mogu organizirati, to je Slavoncima izuzetno važno. Ovo što se tiče prosvjeda, dakle, jedan kratki osvrt na tu ekipu koja je organizirala stožer. Oni nisu službeno pravna osoba, nisu se registrirali. Unatoč što je činjenici, ministrica jučer pokušala razgovarati sa njima. Sastanak je trajao otprilike 3 minute, na način da su oni ministrici postavili pitanje da ili ne, ako je da, onda da, ako je ne, onda je ne. Odgovor nije mogao biti kakav su oni očekivali i otišli su. Dakle, samozvani šef tog stožera je Tomislav Pokrovac, čovjek koji se ne bavi poljoprivredom. To hrvatska javnost treba znati. Čovjek nije poljoprivrednik, čovjek se ne bavi uzgojem svinja. Čovjek očito to profesionalno radi, jer je to radio i 2005. 2006. godine, pa i dugo godina ga nije bilo na javnoj sceni, pa eto ga sad ponovo. Očito ga je neko angažirao za ovaj posao koji treba raditi. A gledajte, to bi vi kao novinari i istraživači mogli lako doći do,
do onoga ko je to učinio, čiji je to interes. To sigurno nije interes ni ozbiljnih proizvođača, nije interes ni HDZ-a, ni hrvatske vlade, vjerojatno ovih koji politički stoje iza organizacije tih prosvjeda. Ti prosvjedi, da se razumijemo, u ovom trenutku uistinu nemaju nikakvu svrhu. U trenutku, ponovit ću, kad jenjava svinjska kuga, kad je gotovo, ja imam podatke na dnevnoj bazi koliko to u Vukovarsko-srijemskoj županiji ima zaraženih svinja, jučer je to bilo 50-ak. Dakle, svinjska kuga jenjava i netko ovog trenutka želi organizirati prosvjede, najavljivati to bombastično i tako dalje. Dakle, to su ljudi koji očito nemaju namjeru da pomognu u rješavanju ovog problema. Ovaj problem se ne može riješiti na ulici, ne može se riješiti nikakvom vikom. Ovaj problem mora rješavati struka i oni koji ga znaju riješiti. Tako da, evo, hoće li biti prosvjeda ili ne, da se razumijemo. Demokratsko pravo je svakoga da radi što hoće pa i da prosvjeduje, ali ono što sigurno nije dobro uznemiravati ljude. I u ovoj situaciji, to ću ponoviti, stavljati im sol na ranu u trenutku kad su ljudi uistinu imali štetu. Kad je vlada sanirala tu štetu, kad smo to riješili, ljudi čekaju praktički tu godinu dana da prođe razdoblje kada će se ponovo moći baviti svinjogojstvom i da nastave taj posao. Ljudi to razumiju, većina ljudi to razumije. Međutim, ovdje vidite, ponovit ću, Domovinski pokret, Most, suverenisti su oni koji su to očito na neki način su organizirali, pa njima treba uputiti ovo pitanje. Ako može, evo, skupili ste se duga, kao što ste rekli, svi Slavonci, koliko ova cijela situacija sa svinjskom kugom šteti općenito vašoj poziciji za nadolazeće izbore, pogotovo ako ne bude svinjokolje, sami ste rekli Slavoncima, je to bitno, možda bitnije od, ne znam, nija, eura i Schengena i ne znam svega skupa zajedno. Komentar na dolazak u vladu upravo i u tom kontekstu same Slavonije, važnosti Slavonije Ivana Anušića. Ovo dolazak Ivana Anušića na mjesto potpredsjednika vlade je nama iznimno važno. To je poruka premijera da Slavonija treba imati svog potpredsjednika vlade i mi mu čestitamo i naravno od Ivana Anušića kao svi slavonski zastupnici iz svih 5 slavonskih županija očekujem u tom smislu potporu i vjerujem da će ona i biti. Hoće li nam ovo štetiti na izborima? Vjerujte da neće. Odnosno, neće puno štetiti. Ne može nam baš pomoći, ali neće nam sigurno puno štetiti. Zašto? Zato što ljudi vjeruju ono što radi hrvatska vlada. Ministrica poljoprivrede je, ja mislim, 20-ak puta do sada bila u ova 4 mjeseca u Vukovarsko-srijemskoj županiji i mi sa njom. Dakle, svi razumni ljudi shvaćeni, radi se o bolesti, ne radi se o nikakvoj izmišljotini kakvu stožer i ove političke stranke žele reći, radi se o ozbiljnoj bolesti za koju nema lijeka, za koju nema cjepiva, koju se ovog trenutka može rješavati samo na ovaj način kako to ministarstvo, odnosno veterinarska struka radi. Vjerujte, ovo neće nam puno štetiti na izborima. Zato što će ljudi biti obeštećeni i što vjeruju ono što mi radimo. Ako ne bude svinjokolje? Biće svinjokolje. Je li ovo početak bitke za Slavoniju? A dajte ovo za svinjokolje. Ja sam dragovoljac Domovinskog rata, ovdje imamo maka sa mnom koji su također bili u ratu. 91. godine, u ratnoj situaciji, otok gdje sam ja gradonačelnik, bio je na prvoj crti bojišnice. Mi smo u to vrijeme bili organizirali svinjokolje. Organizirat ćemo i sad, vjerujte. Mi itekako znamo što to znači našim ljudima.